posjed, zaboravi s mjesta. Nije tvoj posjed ono što nisi ti. Prsti jesu tvoji, prstenje je zlatno. Tvoja je sloboda, kuća je kamena. Žeđ pripada tebi, a voda izvoru. Vid imaš, šumi jesenjoj pripadaju boje. Na svoj uspon ne ideš da izgubiš sebe, već sebe da nađeš. Svom vrhu donesi samo ono što je tvoje. Draga braćo, cijenjeni džemate, danas je Bajram. Danas će Allah Dželešanuhu sve one koji su u Ramazanu išli stazom uspona, išli ka bogobojaznosti više i ponašanju ljepšem nagraditi. Nagradit će milostivi svaki naš ramazanski ibadet koji smo s čistim nijetom učinili i čiju smo svrhu razumjeli. Razumjeti svrhu ramazanskih i drugih ibadeta je potrebno, u stvari rekao bih nužno, kako bi nam i susret sa svjetova gospodarom Bajram bio, kako bismo se s njim susreli lica ozarenog, kako bi nas dočekali meleki milosti, nipošto meleki kazne. Postili smo kako bi odlučnost i ustrajnost bile naša osobina. Odlučnost da kad god se pred izborom nađemo, biramo dobro. Biramo ono što će nam donijeti korist na oba svijeta. Kao što smo u proteklih 29 ramazanskih dana odlučno odolijevali hrani i piću, odlučno odolijevali svakom tjelesnom užitku, potrebno je da u svakome danu s istom odlučnošću odolijevamo šejtanskom pozivu. Ustrajnost treba biti osobina koja nas krasi. Vjerujem da smo je u Ramazanu usvojili i istu osnažili. Ustrajno smo ibadetili posteći i ustrajno smo se u ramazanskim danima odzivali na poziv Hayya 'alel felah. I tako to treba biti u svakome danu, da ustrajno se odazivamo pozivu Božijem i lijepim ponašanjem svjedočimo vjeru, islamskim odnosom u porodici i društvu potvrđujemo svoju pripadnost kelime i šehadetu. Na to nas podstiče da takvi budemo inspiriše spoznaja da od našeg posjeda s nama, kad u vječnost krenemo, ići ništa neće i da je na tom putu za vječnost naš posjed ono što smo mi. Danas je Bajram, dan u kojem potvrđujemo da smo sposobni oduprijeti se prohtjevu, strasti i nagonu, ali i dan u kojem svjedočimo ramazanske spoznaje. Jedna od njih je da ako želiš milost Božiju i sam milosrdan moraš biti. To smo iz prve ramazanske trećine naučili. Vid imaš, a sjetit ćemo se da nam je poslanik kazivao da onaj čovjek pobožni na pustom ostrvu 500 godina u ibadetu je proveo, pa ipak ni za vid očni milostivom svjetova gospodaru se odužio nije. Naše milosrđe treba biti naša svakodnevnica, a ono se svjedoči na način da gdje god dođemo, donosimo dobro. Gdje god se pojavimo, bivamo korisni. Spoznaja ramazanska je i da je čovjeku moguće grijeha se osloboditi, da mu je moguće oprost od gospodara svjetova dobiti.
Na to nas, tome nas, nauči druga Ramazanska trećina, a u njoj slušali smo poslanikove hadise, među njima i onaj, da ako milost Božiju i oprost njegov trebamo, ako za oprostom od svjetova gospodara žudimo i sami praštati trebamo. Danas je Bajram, dan u kojem Allah Dželešanuhu svima koji su išli stazom uspona nagradu će dati, a nagrada je grijeha oprost. Ali nas podsjećam u ovom danu radosti izuzetne, da će Allah Dželešanuhu u svakome danu, pa i u ovom izuzetnom, oprostiti svima koji se iskreno pokaju, osim dvojici muslimana koji su u svađi, koji ne govore, koji su u sukobu. U sukobu su zbog posjeda koji će u jednome trenu biti posve ništavan, jer posjed zaboravi smjesta. Nije tvoj posjed ono što nisi ti. Prsti jesu tvoji, prstenje je zlatno. Tvoja je sloboda, kuća je kamena. Žeđ pripada tebi, a voda izvoru. Vid imaš, šumi jesenjoj pripadaju boje. Na uspon ne ideš da izgubiš sebe, već sebe da nađeš svom vrhu, tom susretu s gospodarom svjetova. Donesi samo ono što si ti na putu za vječnost. Samo će nam ono što smo mi biti taj vrijedni i jedini posjed. Spoznaja ramazanska je da je u Ramazanu Allah Dželešanuhu Kur'an objavio. I nije ga objavio u Ramazanu, smo naučili samo da bismo se s njim u Ramazanu družili. Da bismo ga samo u danima ramazanskim učili. Objavio ga je da bismo život svoj s ajetima njegovim uskladili. Objavio ga je kako bismo živeći ga postigli ono što nam obećava. Knjigu vam objavljujemo u kojoj je slava vaša. Danas je Bajram, dan radosti izuzetne, dan u kojem uzvišeni plaću daje onima koji su stazom uspona išli. Kur'an nas podstiče da neprekidno idemo stazom uspona, kako bismo što spremniji, sa što više posjeda, a on je vjera, pred gospodara svjetova došli. Uzvišeni Bože, pomozi nas. Amin.